Dobro večer, poštovani gledatelji. 18 je sati, pratite N1 dnevnik. Čeka se analiza isplate naknade savjetnicima Agrokora, a sutra ćemo dobiti neke odgovore na konkretna pitanja. Potpredsjednicu vlade Martinu Dalić i izvanrednog povjerenika Antu Ramljaka sutra čekaju neugodna pitanja na Odboru za gospodarstvo. Uz članove odbora prijavilo se i 20 saborskih zastupnika za sad. Biće to maratonska rasprava. Evo što je još obilježilo dan. Nakon što su sva otvorena pitanja stavljena na stol, zbrajaju se odjeci posjeta srbijanskog predsjednika. Branitelji podijeljeni oko podrške predsjednici. Predsjednica objasnila da su njezine izjave o marginalcima zlonamjerno tumačene. Iz Brisela o pripremama za hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije i strategiji proširenja na Zapadni Balkan. Premijer Plenković razgovarao s predsjednikom Europske komisije Junckerom i čelnicima Europske unije. HNS predstavio platformu za praćenje procesa obrazovne reforme. Svi procesi provođenja kurikularne reforme su online. Privatizira li stranka kurikulum budući da se platformi pristupa na stranačkim web stranicama? Večeras u Ligi prvaka snage odmjeravaju nogometne superzvijezde Cristiano Ronaldo i Neymar. Očekuje se okršaj Real Madrida i Paris Saint-Germaina. Hoće li javnost napokon dobiti odgovore u aferi savjetnici? Prvi put nakon izbijanja skandala vladin povjerenik za Agrokor Ante Ramljak sutra će odgovarati na pitanja o milijunskim honorarima svojih bivših poslovnih partnera. Pred saborskim odborom za gospodarstvo staće i potpredsjednica vlade Martina Dalić, a saborski zastupnici već su danas otkrili što će ih pitati. Nastavak ugašenog saborskog povjerenstva za Agrokor sutra točno u podne. Znači sam odbor ne može donesti neki povijesni zaključak koji bi bio obvezujući. Odbor prije svega služi za ono što je trebalo raditi povjerenstvo prošle godine. A što će se u stvari dogoditi? Martina Dalić i Ante Ramljak pripremili su dokument od 70 stranica u kojem opisuju sve svoje uspjehe u Agrokoru unatrag 10 mjeseci. Dostavili su ga jučer odboru i sutrašnju sjednicu će otvoriti obrazlažući do sad postignuto, a potom će uslijediti pitanja. Sutra ćemo normalno pitati ono što je javnosti važno, osim same nagodbe i o konzultantskim ugovorima, imat ću vrlo jasna pitanja gospodinu Ramljaku, da li se smatra odgovoran što je do toga došlo. Da bi tih savjetnika, da je to nepotrebno baciti mrlju na cijeli postupak, ali naglasak mora biti na samom procesu i postiđenu nagodbe. Dobro, je pod predsjednicu vlade i povjerenika Ramljaka. To ćemo vidjeti koji će biti mogući forma, znači nam postavljanja pitanja. Forma je otvorena. Prvi na redu će biti 12 članova odbora, potom će pitanja postavljati vanjski članovi, a nakon njih i više od 20 do sada prijavljenih saborskih zastupnika koji nisu članovi odbora. Možemo očekivati jednu duboko u noć. Da, bit će vas 30-ak, pa... Ja bih volio zapravo da imamo jednu ozbiljnost, da pitanja koja se postave stvarno mogu otkriti određene detalje koji možda su upitni. Što namjeravate pitati izvanrednog povjerenika i potpredsjednicu vlade? Pa evo, ostavimo to ipak za sutra, kada dođe vrijeme da postavim pitanja. Ali ako me pitate što očekujemo sutrašnje sjednice, prvo da vam kažem, ne očekujem ništa. Kada je odbor prije 2 tjedna zakazan, mnogi su se nadali da će premijer do same sjednice već odlučiti hoće li i kako sankcionirati Antu Ramljaka ili Martinu Dalić zbog afere savjetnici. Prema onim prvim procjenama nema tu nezakonitih radnji, ali ima stvari koje su se trebale napraviti vjerojatno drugačije, pa sačekajmo još neko vrijeme. I to je ono što nama u SDP-u nije jasno. Gdje je ta poveznica gospodina Ramljaka i HDZ-a da oni toliko bezuvjetno stoje iza njega? A ono što je najbitnije, taj odgovor nećemo dobiti sutra, ali možda i hoćemo poslije sjednice odbora ili uoči sjednice odbora, to je ono što očekujemo da konačno premijer Plenković jasno i glasno kaže. Da li gospođa Dalić i gospodin Ramljak imaju njegovu podršku? Neću prije, možda poslije, iz Brisela poručuje Plenković. Što se tiče prvog, sutra je saborski odbor, pa ćemo nakon toga razmatrati ovu temu. A kako će rasprava izgledati? Najbolje se moglo vidjeti već danas u sabornici. SDP cijeli dan uspoređuje plaće savjetnika s blagajnicama. On zaradi istu plaću u sat vremena
kao što zaradi radnik koji mjesec dana trči sa pulta na kasu i nazad. Sporan može biti samo etički aspekt tih događanja. To je klasični primjer korupcije. Ponavljam, korupcije. I danas iza toga stojimo i odbacujem sve ove insinuacije. Osim izbora savjetnika, mnogi zastupnici su najavili da će pitati Ramljaka kako namjerava dovršiti proces nagodbe do 10. travnja, a još uvijek, barem na izgled, nitko od glavnih vjerovnika ne popušta. Ivan Skorin, N1 Zagreb. Dakle, velike interesi i puno pitanja spremno sutra za Dalić i Ramljaka. Na Markovom trgu je naš Hrvoje Krešić. Hrvoje, hoće li sutra biti jasnije kako funkcionira izvanredna uprava i hoće li sutrašnji odbor pomoći premijeru Plenkoviću koji detaljno analizira eventualne propuste? Teško se sutra na odboru može dogoditi nešto što bi moglo utjecati na samog Andreja Plenkovića, barem kada je riječ o materiji, odnosno kada je riječ o činjenicama, one su poznate, tko je angažirao koga, je li to trebalo tako izgledati ili nije, kada se što događalo, kakvi su vremenski okviri, sve su to stvari, dakle, koje su morale biti poznate Andreju Plenkoviću, koje on, siguran sam, u ovom trenutku zna, tako da teško da će on sutra dobiti neku novu informaciju koju već ne zna, očito mu je na prvom mjestu postizanje ili barem pokušaj postizanja nagodbe, to je barem poruka koju šalju cijelo vrijeme, što službeno, što neslužbeno iz same vlade. No možda bi sutra hrvatska javnost mogla saznati koju informaciju više u odnosu na sve ono što smo do sad znali. Možda ćemo konačno saznati kako je izgledao natječaj za samog glavnog konzultanta koji je trebao pomoći u restrukturiranju Agrokora, a to je u ovom slučaju na kraju bio Alix Partners. Možda ćemo saznati je li zaista njihova ponuda bila najpovoljnija i kako to da neke druge velike globalne konzultantske kuće koje imaju podružnice u Hrvatskoj, koje imaju lokalni know-how, nisu dobile taj posao, nego ga je dobila tvrtka koja taj lokalni know-how nema, pa je morala angažirati nekoga, i to upravo ljude s kojima je već surađivao Ante Ramljak, vladin povjerenik i čovjek na vrhu izvanredne uprave. Postoji još čitav niz neodgovorenih pitanja, možda neko sutra konačno krene i nestane dok ne dobije barem kakav takav odgovor od Martine Dalić, krene u istraživanje famoznih pisaca Lex Agrokor i sazna u kojoj mjeri se ti ljudi koji su pisali zaista Lex Agrokor poklapaju sa ljudima koji danas rade u izvanrednoj upravi ili surađuju sa izvanrednom upravom. Možda su upravo to ljudi koji i danas rade sa Antom Ramljakom, možda je krug u potpunosti zatvoren. Sve su to informacije koje će se sutra možda saznati, a možda Ante Ramljak i Martina Dalić ne odgovore ni na jedno jedino pitanje, nego uporno nastave ponavljati ono što ponavljaju cijelo ovo vrijeme, a to je da su spasili gospodarstvo, to je da su spasili turističku sezonu, to je da su neki savjetnici radili besplatno pro bono na početku i time zaslužili povjerenje. To je priča koju slušamo već tjednima, no upitno je koliko ona zaista drži vodu. S nama je uživo bio Hrvoje Krešić. Premijer Andrej Plenković u Briselu se sastao s čelnicima Europske unije. Teme su priprema za hrvatsko predsjedanje Vijećem Europske unije te strategija prema Zapadnom Balkanu i financijska pitanja. Uživo smo u Briselu s Ninom Kljenak. Nina, kako je protekao briselski radni dan? Pa protekao je uobičajeno za Brisel. Kaže se da ovdje u Briselu i Strasburu i svim tim gradovima gdje se nalaze sjedišta Europske unije, europske institucije, sve nekako pitanje rječnika, pitanje govora, tako da mnogo je pitanja bilo na stolu, ali nismo saznali puno konkretnih odgovora. Ono što smo saznali bilo je na tiskovnoj konferenciji premijera Plenkovića i predsjednika Europske komisije Jean-Claude Junckera. Prije toga bio je sastanak i sa predsjednikom Europskog vijeća Donaldom Tuskom. To je da na tom bilateralnom sastanku koji smo čekali, koji je sam premijer Plenković vrlo pomno, pažljivo najavio još u prosincu prošle godine, kao da će to biti taj D sastanak na kojem će se razgovarati o pitanjima važnjima
problema za Hrvatsku. Ono što znamo je da se razgovaralo o ulasku Hrvatske u Schengen, o ulasku Hrvatske u eurozonu, ali i ambicijama koje ima ova hrvatska vlada, to je da Hrvatska postane dio tog užeg kruga zemalja članica Europske unije koji ipak nekako manje više odlučuju o svemu. Našlo se tu pitanje i arbitraže sa Slovenijom, to je bilo to pitanje za koje smo mislili da ćemo dobiti nekakve konkretne odgovore. Ono što za sad znamo jesu poruke samog Junckera, on kaže da to treba biti vrlo oprezan, da zapadni Evropljani ne razumiju o čemu se tu točno radi, kakvi su ti procesi i odnosi na području Balkana gdje mi živimo, te regije, a neki od njih i ne žele razumjeti da Europska komisija nije tu da odluči u ovom slučaju tko je u pravu, a tko je u krivu, već jednostavno nudi svoju pomoć. Ono što su premijer Plenković i predsjednik komisije Juncker rekli, najbolje da pogledamo i sami. Ono što je realno je da postignemo jedan dogovor koji je bio međusobno prihvatljiv i Hrvatskoj i Sloveniji. S te strane predstavili smo određene ideje slovenskim kolegama. Smatramo da je naš prijedlog odličan temelj za postizanje dogovora. Pozivam evo i ovaj put i uz potporu predsjednika Junckera, kolegu Cerara, da sjednemo za stol sa našim timovima i da pokušamo naći rješenje koje će biti dobro i za Hrvatsku i za Sloveniju. Mislim da jedna i druga zemlja imaju drugih važnih tema. Na europskoj agendi ima puno relevantnijih i značajnijih točaka na kojima imamo i zajednički i jedinstven stav. So this is very complicated issue. As far as problem je vrlo kompliciran, komisija je tu da pomogne. Mi ne kažemo ni da smo na strani Hrvatske, ni da smo na strani Slovenije. Stvar je komplicirana, ali doista se nadam da će Europska komisija moći pomoći. Slovenija is... Za Hrvatsku također vrlo važno, to je presjedanje Europskom unijom. Hrvatska preuzima presjedanje u prvoj polovici 2020. godine. Hrvatska vlada je već počela sa svojim pripremama. To je onaj period kada se skupljaju određeni poeni ili se bilježe neki gubici ili propusti, ali koja svaka zemlja koja presjedja Europskom unijom želi tu izboriti jasno nešto za sebe. Premijer Plenković je rekao da će u fokusu Hrvatskom biti upravo to proširenje na zemlje Zapadnog Balkana, to jest trenutačno u fokusu cijele Europske unije, ponovno se vratilo prošle godine, te da će na tom putu pomoći svojim iskustvima svim zemljama Zapadnog Balkana koje žele postati članice Europske unije. Upravo nekako u tom kontekstu se i percipira ovdje u Briselu posjet srbijanskog predsjednika Hrvatskoj. Sve ovo o čemu pričam i što pratimo već danima jeste Plenkovićeva agenda za veljaču tih pojačanih vanjsko-političkih aktivnosti gdje on pokušava Hrvatsku što bolje pozicionirati u Europskoj uniji. Sada kada se stvari ovdje doista mijenjaju, tu je Brexit, tu je cijeli niz novih procesa, pa taj financijski okvir od 2020. do 2027. koji je također za Hrvatsku bitan. Znamo i sami da Europska komisija daje određen novac, financira važne projekte poput primjerice Pelješkog mosta. Što se tiče samih aktivnosti, 22. veljače će se susresti sa glavnim tajnikom NATO-a Stoltenbergom, a 23. veljače ponovo se vraća ovdje u Brisel kada će sudjelovati na tom neformalnom sastanku Europskog vijeća gdje će opet biti govora i o Hrvatskoj. Nina Kljenak javila se uživo iz Brisela. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović dodatno je pojasnila da tijekom posjeta srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića nije nikog nazvala političkim marginalcima, nego je rekla da ne smijemo dopustiti pojedincima s krajnje ljevice i desnice da diktiraju državnu politiku i čine štetu Hrvatskoj. Dan nakon odlaska srbijanskog predsjednika iz Hrvatske zbrajaju se dojmovi posjeta. Ivana Drgičević. Nakon dva snježna i burna dana, slaganja da se ne slažu, ali da gledaju zajedničku, pragmatičnu budućnost malih koraka, pitanje o Vučićevoj isprici koja nije stigla, silazi iz dnevnog reda. Vučić s kojim sam ja razgovarala jest europski Vučić, apsolutno i definitivno, jer smo razgovarali kako na koji način pomoći našim narodima i našim državama. Isprike nekad mogu biti samo riječi. Mi smo imali isprike i u prošlosti.
čemu su one rezultirale. Bitna su djela, bitno je ono što će se učiniti. A set konkretnih problema vezani su osim za bilateralne odnose i ratno nasljeđe i za širi europski kontekst. Hrvatska je u Uniju primljena s ključem o brizi za regiju. Pitanja granice, statusa manjina, pravosudne suradnje takozvanog srbijanskog mini Haga, sve su to preduvjeti za ulazak Srbije u Uniju. U Briselu je danas Andrej Plenković ponovio da je Vučiću na stol stavio sva otvorena pitanja te da je Hrvatska predana proširenju. Mi ćemo tu biti otvoreni, solidarni, spremni na potporu i uvijek njegovati ono ključno načelo individualnih zasluga i kriterija prema svakoj državi. Širi geopolitički kontekst probudio je usnulu Europu na kraju Junckerovog mandata. Nakon objave strategije za Zapadni Balkan, Juncker krajem mjeseca odlazi i na turneju po tim državama. A posjet Vučića danas je samo kratko komentirao. It was an interesting visit. Bio je to zanimljiv posjet. Drago mi je da zemlje u regiji rješavaju svoje odnose. U Beograd pak danas stiže njemački šef diplomacije. Bez Srbije nema stabilnosti na Balkanu. Ona je za budućnost i te regije i Europe od izuzetnog značaja. Europska unija u godinama koje dolaze želi se proširiti. Zašto? Zato što se svijet dramatično mijenja. Raste Azija, Afrika, Južna Amerika, a mi postajemo manji. A nakon slučajeva govora mržnje, paljenja novina, relativizacije ustaških pozdrava, Plenković je na preskonferenciji u Briselu istaknuo zaštitu srpske manjine koja sudjeluje u parlamentarnoj većini. A Grabar Kitarović, pozornica Lisinskog, sinoć srpskoj zajednici šalje poruku. Poruka iza koje čvrsto stojim i što je, vjerujem, naša zajednička poruka danas svim Srbima koji žive u Hrvatskoj. Hrvatska je vaša domovina. HDZ-ovci koji su sudjelovali u prosvjedima protiv Vučića danas pak razjašnjavaju tko su oni koji su prosvjedovali, a koje predsjednica prozvala pojedincima s ruba političkog spektra, koji zaustavljaju pomake u odnosima Srbije i Hrvatske. AHSP, stranka Dražena Kelenica, i ja znam na šta je ona mislila. O koordinaciji posjeta, odnosima Pantovčaka i Banskih dvora puno se govorilo, ali tko koordinira sve stvari u srpskoj politici, potpuno je jasno. Evo prilike da sad kažem da smo mi doneli zajedno sa vladom Srbije, gospođom Brnabić, odluku do narednih 100 dana nijednu ružnu reč ni od jednog državnog zvaničnika ne čuje niko u Hrvatskoj, dakle po pitanju Hrvatske. Možda se u tih 100 dana politički nametnute tišine u Srbiji odigra i najavljeni uzvratni posjet hrvatske predsjednice. Ivana Dragičević, N1, Zagreb. A dan nakon što je posjet Hrvatskoj završio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, u Hrvatsku je stigao kontroverzni predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Posjetio je karlovačko područje gdje je došao, kako kaže, da podrži Srpsku pravoslavnu crkvu i eparhiju u Gornjoj Karlovačku. Činjenica je da ovdje značajan broj Srba je nakon rata, prilikom raspada bivše Jugoslavije, ovdje nestao. Ova crkva je ovdje bila srušena, ovdje se obnavlja ne samo crkveni i parohijski život, nego i ukupno život Srba, onoliko mjer koliko to može. Ja sam ovdje iz razloga da budem s njima danas i da ih ohrabrim u tom pogledu, da vidimo na koji način možemo pomoći. Drago mi je što ovdje vidim dosta ljudi koji su došli iz naših krajeva i to je veoma važno za podršku ljudima koji ovdje žive. Bivšeg premijera Ivu Sanadera očekuje ponovljeno suđenje zbog ratnog profiterstva u slučaju Hipo. Pripremno ročište koje prethodi prvoj raspravi treba se održati sutra, nakon što je taj predmet razdvojen od slučaja INA MOL. Za oba predmeta Sanader je već bio pravomoćno osuđen još 2014. ali je presudu ukinuo Ustavni sud. A u kojoj su fazi ostali predmeti? Pripremili smo pregled pravosudne trakavice bivšeg premijera. Od prve nepravomoćne presude, one u slučajevima Hipo i INA MOL, prošlo je 5 godina. Optuženi Ivo Sanader, osnovni podaci kao u spisu, kriv je. U međuvremenu već pravomoćna presuda 2015. pala je na Ustavnom sudu. Naloženo je novo suđenje, a ta su dva predmeta razdvojena. Pa pripremnim ročištem, koje se dugo čekalo, u četvrtak počinje slučaj Hipo, u kojem Sanadera terete za ratno profiterstvo. A obrana najavljuje, na suđenju će se pozivati na zaključke Ustavnog suda oko zastare. Tek nakon toga 2010. došlo do uvođenja novog kaznenog djela ratnog profiterstva, a prije tog datuma je nastupila zastara kaznenog gonjenja za ovo osnovno djelo. Drugi slučaj INA MOL u fazi je čekanja i ono bi moglo potrajati. Zastarni rokovi sada ne teku, no sve se zakompliciralo jer je u tom predmetu
za davanje mita Sanaderu optuženi Žolt Hernadi, pa se čeka odluka suda u Luksemburgu oko europskog uhidbenog naloga. A nakon toga novi suda će morati odlučiti što će se sve prevesti na mađarski. Jedno 3 godine zapravo se sve vrti oko toga. Dakle, oko problema europskog uhidbenog naloga s jedne strane i s druge strane pitanja kaznenog spisa, s obzirom na činjenicu da je okrivljenik stranac. Ova presuda je poruka da je politička korupcija zlo. Dio je ovo presude u slučaju Fimi Media, kojom je prije više od 3 godine nepravomoćno osuđen Sanader na 9 godina. Međutim, Vrhovni je sud presudu srušio i vratio na početak. Ponovljeno suđenje počelo je u lipnju 2016. godine. Trenutno se ispituju svjedoci, a neki odvjetnici se nadaju da bi sve moglo biti gotovo do ljeta. Slučaj Planinska, u kojem se Sanadera tereti da je primio mito kako bi ministarstvo tadašnjeg regionalnog razvoja kupilo zgradu od Stjepana Fijelića, trajalo je prvo 3 godine, a na izricanju presude došlo je do iznenađenja. Nisu ispunjeni zakonski uvjeti za izricanje presude, pa se rasprava odgađa. Godinu dana kasnije Sanader je dobio nepravomoćnih 4,5 godine zatvora. Presuda je od siječnja ove godine zbog žalbi na Vrhovnom sudu, pa se čeka javna sjednica od koje Sanader puno očekuje. Nažalost, sve je moguće, ali ćemo to rušiti i sigurno na višim instancama ćemo imati više razumijevanja. Peti, gotovo zaboravljeni slučaj je tzv. Hep Dioki. Od jeseni 2013. pa sve do nedavno bio je u fazi potvrđene optužnice kojom ga se teretilo da je od tadašnjeg direktora HEP-a Ivana Mravka tražio zajam i jeftiniju struju za tvrtke Roberta Ježića. Sve je stajalo zbog bolesti Ivana Mravka, a nakon njegove smrti sud je zbog odlučivanja o njegovu iskazu sve vratio korak unazad na optužno vijeće koje će o njenoj pravomoćnosti odlučivati početkom ožujka. Mi sad ponovo pišemo prigovor i naša osnovna teza je da nema dovoljno dokaza da bi uopće mogla biti donesena osuđujuća presuda. O svemu će na posljedku, prije ili kasnije, odlučiti sudovi, a dok ne odluči pravomoćno, bivšem premijeru i dalje je blokirana imovina. Vanja Kranic, N1, Zagreb. MUP je danas odgovorio pučkoj pravobraniteljici Lori Vidović, koja je upozorila da je policija postupila protuzakonito kada je protjerala dijete bez pratnje rođeno 2008. umjesto da mu dodijeli skrbnika. U priopćenju ministarstvo tvrdi da nemaju saznanja o protjerivanju 9-godišnjeg djeteta bez pratnje, te da je glavni ravnatelj policije zatražio dodatne podatke od pravobraniteljice. Kad sam vidio tu izjavu, sam tražio izvješće od glavnog ravnatelja. Znam da su u MUP-u pokušali identificirati o kojem bi se konkretno slučaju radilo i ono što mi je poznato, glavni ravnatelj je uputio pismo gospođi pravobraniteljici gdje moli da mu dostavi podatke o takvom slučaju. Dakle, radi se o tome da je u javni prostor izašlo nešto što nije prije bilo iskomunicirano sa Ministarstvom unutarnjih poslova. Ne znam koji su razlozi i motivi za jedan takav istup. Iz ureda pučke pravobraniteljice ministra su odmah demantirali i ponudili dokaz da je policija svjesna protuzakonitih postupanja. Sve informacije o ovom slučaju koje smo dostavili DORH-u i koje su javno objavljene su prethodno dostavljene i MUP-u prvi put još u lipnju 2017. Štoviše, u srpnju smo zaprimili njihov odgovor kojim nas obavještavaju kako su naše upozorenje uključili u materijale za edukaciju policijskih službenika granične policije. Također su upozorili policijske uprave o potrebi poštivanja protokola o postupanju prema djeci odvojenoj od roditelja. Dopis ravnatelja policije koji je danas najavljen još nismo zaprimili. Nakon što su veleposlanici SAD-a i Rusije razmijenili oštre riječi o budućnosti INA-e, odnosno o mogućnosti da u vlasničku strukturu uđe ruski Rosneft tako što bi otkupio dionice INA-e od MOL-a, hrvatski političari tvrde da će ostati imuni na ovakve razmjene stavova te da treba donijeti odluku koja je najbolja za Hrvatsku. A iako je danas bio prisutan na radnom ručku organizacije Američko-Hrvatske gospodarske komore, američki veleposlanik Robert Kohorst novu vatru nije potpirivao te nije davao izjave. Ova
razmjena mišljenja između dva bitna veleposlanika u Republici Hrvatskoj pokazuje da postoje određeni drugačiji pogledi na pitanje energetike i na pitanje odnosa INE i MOL-a u Republici Hrvatskoj. Oni iznose svoja stajališta, mi ćemo se u našim odlukama voditi isključivo interesima Republike Hrvatske. Svatko tu ima neki interes, pa i veleposlanici koji zastupljaju svoje zemlje. Naš fokus mora biti hrvatski interes. Njihova komunikacija preko hrvatskih medija u interesu nekih svojih interesnih zona meni nije presudna. Tamo gdje je to kompatibilno sa našim interesom o budućnosti proizvodnje, o zadržavanju i razvoju INE, taj nam je bliži. Sad je tu nekakva ljestvica postavljena i sad je nekakvo svaka druga ponuda nekakvog novog strateškog partnera će se zapravo u budućnosti uspoređivati sa time šta je, barem neformalno, jel, na ovaj način putem medija ponudio ruski Rosnjev. Ideju uvođenja opcije plaćanja poreza kreditnim karticama na rate ministar Lovro Kuščević dobio je od Amerikanaca. U Američkoj gospodarskoj komori u Hrvatskoj potvrdili su da su u Ministarstvu uprave nedavno predstavili svjetske primjere dobre prakse kartičnog plaćanja obveza prema državi. Činilo nam se zapravo dobra ideja omogućiti takvu praksu unutar javne uprave, pogotovo što recimo kartično poslovanje može biti značajan korak za širenje, daljnje širenje e-usluga. Recimo u okviru sustava e-građana ili na druge načine, kada trebate platiti određene obveze ili pristojbe, bilo bi zapravo dobro ponuditi i takav oblik plaćanja koji je građanima poznat, a koji im potencijalno može omogućiti možda i nekakve odgode ili rate ili nešto slično. Ministarstvo ne tolerira nečasne radnje, ali treba jasnije definirati što znači plagiranje, rekla je to ministrica obrazovanja Blaženka Divjak, osvrćući se na ocjenu Odbora za etiku u znanosti i visokom obrazovanju da je doktorski rad predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića zbog nepravilnog navođenja izvora u najmanju ruku nekorekan. Nakon što je odbor odlučio o plagijatu Miroslava Šeparovića, ovaj ih je sve kazneno prijavio jer je smatrao da ne smije odlučivati o njegovom slučaju nakon što je Ustavni sud donio odluku kojom je ukinuo mogućnost odbora da odlučuje o pojedinačnim slučajevima kršenja etičkog kodeksa. Ministrica zato danas najavljuje da će u novom zakonu o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju položaj odbora biti jasno definiran. Ministarstvo zagovara politiku nulte stope tolerancije za bilo kakve nečasne radnje. Naravno, ono što mi u Hrvatskoj moramo unaprijediti je standardizacija te teme. Znači, standardi što znači plagiranje. Tu je situacija takva da je zakonodavni okvir prepreka da se stvari mogu nazvati pravim imenom i ja u tome smislu stvarno ću napraviti sve da u novom zakonu o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju položaj odbora bude jasno definiran. HNS je predstavio online platformu za transparentno praćenje obrazovne reforme, ali detaljan hodogram nisu predstavili u Ministarstvu obrazovanja niti na njegovim stranicama, već u stranačkim prostorijama i na stranačkom websajtu. Sve se događa na dan kada završava natječaj za novu ekspertnu radnu skupinu, pa oporba podsjeća da je HNS protiv bivše voditeljice prosvjedovao, a danas im ona ne smeta unatoč brojnim optužbama za netransparentnost kojom se sada hvale. Kako napreduje svaka faza obrazovne reforme, sada se može pratiti detaljno, javno i transparentno na stranicama HNS-a, čiju je online platformu u stranačkim prostorijama prvi predstavio, pogađate, Ivan Vrdoljak. U samo nekoliko klikova mišem možemo podijeliti sa građanima Hrvatske punu informaciju o statusu obrazovne reforme i od danas ćemo, što se Hrvatske narodne stranke tiče, uvesti novi standard u hrvatsku politiku. Zašto je hodogram državne reforme na stranačkim stranicama morala je objašnjavati ministrica bez stranke? Prije svega zbog toga jer je Hrvatska narodna stranka ta koja je inicirala taj projekt, a mi smo bili sretni da se tom projektu pridružimo, a neko drugi za nas odradi kompletni ovaj posao prezentacije, programiranja,
pa mi se s time ne trebamo baviti, ali mi ćemo naravno napraviti link sa stranica ministarstva na ovu ovdje aplikaciju. Divjak se uz pomoć HNS-ove aplikacije pohvalila učinjenim, onime što je u tijeku te onim što dolazi. Ono što nas predstoji u sljedećih nekoliko dana, maksimalno tjedan dana, to je javni poziv za škole, gdje ćemo tražiti, moliti, dati uputu školama kako da se jave u projekt eksperimentalne provedbe. To je proces za koji je veliki interes vlada među školama. Dok se u prostorijama HNS-a najavljuje poziv za 70 škola koje će prve isprobati kurikularnu reformu na jesen, HDZ u Saboru pojašnjava to je nespretnost. Vjerujem da će se to ispraviti, da će sve u reformi biti objavljeno na stranicama Ministarstva znanosti, jer reformu ne promatramo kao svojinu nijedne političke stranke, nego zapravo cijelog hrvatskog društva. Do kraja će dana sigurno biti situacija drukčija. Tako je i bilo. Linkovi su se uskoro pojavili i na stranicama ministarstva, no kritike oporbe nisu izostale. Ovaj pokušaj javnog, otvorenog i transparentnog pristupa za mene nije vjerodostojan. Sve dok se općenito cijeli proces obrazovne reforme, ne samo kurikularne, bazira na netransparentnosti i lažima, a koje su dokazane vezano i uz neke prošle natječaje itd. itd. Na dan kad završava natječaj za novu ekspertnu radnu skupinu, Glasovac aludira na Jasminku Buljan-Culej, bivšu voditeljicu istog tijela koje zbog brojnih nepravilnosti nikad nije profunkcioniralo. Ona je danas članica posebnog stručnog povjerenstva koji odlučuje o novom ERS-u, što HNS-u ne smeta, iako su protiv nje još ljetos prosvjedovali. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku Nada Murganić rekla je da će se problem smještaja korisnika Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek i njegovih slijepih i slabovidnih korisnika pokušati riješiti izgradnjom nove zgrade u Zagrebačkoj Kušlanovoj ulici, koja bi trebala biti završena u iduće 2 godine. Ručak je spreman, stol su uredno i strpljivo postavila slijepa i slabovidna djeca. U ovoj kući koja odiše toplinom borave svaki dan, uče, crtaju, a izradila su i posebna srca za Valentinovo. No njihovi roditelji i defektolozi poručuju to nije dovoljno. Mi se snalazimo najbolje što možemo. Kvaliteta našeg posla nije narušena, međutim što bi htjeli je veća kvadratura. Trenutno su sve prostorije višenamjenski korištene, prostorije su skučene i bilo bi poželjno da imamo veću kvadraturu svake učionice, da imamo dodatnih kabineta. Osim skučenosti, roditelji djece posebno se žale na spiralne stepenice. Tvrde kako nisu problem oni koji se za njih skrbe, već prostori koji nisu adekvatni za boravak njihove djece. Jedan defektolog na njih 6, uskaču asistenti medicinske sestre. Mislim, mi imamo kvalitetne ljude i mi ne želimo otići iz Centra za odgoj i obrazovanje, jer je to jedina škola koja se brine u cijeloj Hrvatskoj za slijepe i slabovidne. I ti defektolozi su naša druga obitelj, jer se stvarno trude za našu djecu. Upravo jer u kući u Filipovićevoj ulici u Zagrebu nemaju dovoljno prostora, djeca svakodnevno kombijem odlaze u Kušlanovu kako bi koristila kabinet za senzornu integraciju ili se naprosto igrala na svježem zraku u dvorištu koje u Filipovićevoj nemaju. Naše trake, vodilje su spretne za korištenje. Imamo i traku koja simulira niz taktilnih momenata koji su nam važni da osobe ih nauče i prepoznaju. A ravnateljica centra Vinko Bek poručuje kako potreba za sličnim prostorima samo raste. Vidimo da je ta populacija koja dolazi, ima ih dosta i bit će ih u budućnosti sve više. Upravo stoga roditelji i djelatnici održali su sastanak s ministricom Murganić koja je obećala rješenje. Prostor u Kušlanovoj kao dnevni boravak smo uredili i prenamijenili za prostor dnevnog boravka djece sa višestrukim oštećenjima, čiji su predstavnici roditelja ovdje sa nama. I mislimo da je to jedan dobar prostor, ali kao jedno prelazno rješenje. Dodat će se djeca i njihovi roditelji morati još barem malo strpiti i snalaziti se najbolje što mogu, barem dok se ne izgradi nova zgrada. Na ovoj ovdje livadi bit će izgrađen novi paviljon na koji će biti preseljena djeca iz Filipovićeve ulice kako bi dobila još adekvatnije prostore, ali i skrb. Mirna Brekalo, N1, Zagreb.
Ponovno problem je u lokalnom vodovodnom sustavu splitskog naselja Žrnovnica. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo upozoravaju kako voda još uvijek nije za piće, pa se neizvjesnost s vodom za 5000 mještana i dalje nastavlja. Voda s izvora rijeke Žrnovnice već mjesecima nije ispravna za piće, a to su potvrdila i najnovija mjerenja. Na snazi je preporuka o prokuhavanju. Ne pijem ja tu vodu. Ja sam dobio vodu u bocama i koristimo tu vodu. Moja supruga meni samo pije, kuha čajeve. Pijem normalno sad, a dok su donosili u ovim, kao se zovu, bazenima, onda se iz njih uzima. Ja je pijem, sad ću se napisa špine, bilo koje u mistu, bez ikakvog problema i koristim je stalno tako, ja i moja obitelj. Nalaz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo potvrđuje da je voda s izvora Žrnovnice onečišćena. Svi uzorci vode bili su mikrobiološki onečišćeni, bez obzira da li je u vodi bilo prisutno zamućenje. Stoga se takve vode ne smiju koristiti za vodoopskrbu bez kontinuirane i kontrolirane dezinfekcije. Onečišćenja su rezultat fekalnih otpadnih voda, tehničkih ograničenja vodovoda i nedostatka stručnog upravljanja. Pitanje zdravstvene ispravnosti vode u Žrnovnici pokrenuli su Mostovi splitski gradski vijećnici. Tko će odgovarati za onečišćenu vodu u Žrnovnici i zašto do dan danas Žrnovnica nije spojena na opskrbni sustav Splita? Iz splitskog vodovoda i kanalizacije odgovaraju i tvrde, žrnovački vodovod je prioritet. Sad je to sve skupa pri kraju jer je gotova tehnička dokumentacija, projekti vezano za vodovod Žrnovnicu koji će biti spojen, priključen vodoopskrbnom sustavu grada Splita do 2023. godine, sigurno i to moralo biti riješeno. U protivnom Hrvatskoj slijedi plaćanje penala Europskoj uniji, jer Brisel zahtijeva i Hrvatska je obveza da se svako naselje s više od 50 stanovnika uključi u vodoopskrbni sustav. Nam je dobro jer ne plaćamo, ali bilo je bolje da i plaćamo, da imamo bolju vodu, da imamo bolju vodostrukturu. Dok ne nastupe poboljšanje, Žrnovčani i dalje piju vodu iz slavine na vlastitu odgovornost. Jelena Tešija, N1, Žrnovnica. Iz svijeta. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu suočava se s najvećom krizom u svoja dva mandata. Policija je godinu dana provodila istragu, a sada imaju nepobitne dokaze da je primao mito. Državno tužiteljstvo tek treba odrediti hoće li ga procesuirati. Mito, izdaja i povreda časti nedjela su za koja izraelska policija optužuje premijera Netanjahua. Iako je ovo jedan od najvećih izazova za njegov politički opstanak, Netanjahu poručuje da postojanje koalicije nije narušeno. Prije svega želim vas uvjeriti da je koalicija stabilna. Nitko, čak ni ja, nema plan ići na nove izbore. Nastavit ćemo raditi s vama za dobrobit izraelskog naroda sve do kraja mandata. Istraga dvaju odvojenih slučaja trajala je više od godinu dana. Sam Netanjahu u policiji je ispitan najmanje 7 puta od početka 2017. Sumnjiči ga se da je primao darove od izraelskog biznismena te da je s izdavačem dnevnog lista dogovorio uzajamnu uslugu. Mediju olakšice na tržištu premijeru zauzrat pozitivni tekstovi. Nakon što sam pročitao policijski izvještaj, mogu reći da je on pristran. To je dokument prepun rupa poput švicarskog sira i jednostavno ne drži vodu. Netanjahu tvrdi kako je darove primao u znak prijateljstva, no cigare i šampanjac koje je godinama dobivao koštaju gotovo 2 milijuna kuna. U znak zahvale pomogao je biznismenu da dobije američku vizu. Članovi izraelskog parlamenta podijeljeni su oko davanja podrške premijeru. Rekla sam i ponavljam, vjerujem da je premijer Netanjahu nevin. Tijekom godina izgradio je reputaciju iskrenog i poštenog čovjeka i vođe. Mislim da je tako i u ovom slučaju. Ovo je tužan dan za demokraciju. Opozicija smatra da on mora dati ostavku, ne samo zato što je osumnjičen, nego zato što je napao druga državna tijela, samo kako bi sebe oprao od grijeha. Građani ipak njegove postupke ne opravdavaju. Premijer mora otići. Ako je to preporuka policije, morao bi biti zamijenjen, barem dok se cijeli slučaj ne riješi. Pravo je vrijeme da se raščiste sve sumnje oko Netanjahua. Netanjahu je tijekom svoja dva mandata na mjestu premijera bio predmetom 15 različitih istraga, a kao i do sada policija može dati tek preporuku. Državno tužiteljstvo donijet će odluku hoće li ga se teretiti ili ne. Proces bi mogao trajati i mjesecima. Ivana Kopčić, N1.
Nakon što su jučer odigrane prve dvije utakmice osmine finala Lige prvaka, danas su na rasporedu još dva susreta. Porto će na Dragao dočekati Liverpool, ali sve će oči ipak biti usmjerene prema Madridu, gdje aktualni prvak Europe Real Madrid dočekuje moćni Paris Saint-Germain. Santiago Bernabeu spreman je za prvi od dva čina nogometnog blockbustera. Tradicionalno moćni prvak Europe Real Madrid dočekuje PSG, klub koji želi upravo Galaktiko se skinuti s trona. S 12 titula prvaka Real je napravio nešto čemu se svi divimo, a mi želimo stići na tu razinu. Ovo je prilika da vidimo gdje se nalazimo i kamo nas naš napredak može odvesti. S druge strane, Zidane zna kako se osvaja Liga prvaka. S Realom je osvojio dvije kao trener i svjestan je da je utakmica s PSG-om samo jedna stepenica na putu do titule kojom bi Real spasio sezonu u kojoj se već oprostio od kupa i prvenstva. Ja mogu kontrolirati način na koji ćemo se postaviti na terenu. Dobro ćemo se pripremiti za utakmicu i dobro igrati. Kako će se igrati ipak će zavisiti o inspiraciji igrača, ponajviše od dvojice najboljih, Cristiana Ronalda i Neymara, od kojih se očekuje da budu prevaga. Ne želim ih uspoređivati. Ono što ja i navijači želimo gledati nije duel Ronalda i Neymara, nego utakmica Reala i PSG-a. Nije samo Neymar dobar, dobra je i cijela momčad PSG-a. Mislim da bi bilo pogrešno misliti samo na Neymara u ovoj utakmici. Ni pogled u povijest ne nudi odgovor tko bi mogao imati prednost. Real i PSG do sad su igrali 6 puta i potpuno su poravnati. Imaju po 2 pobjede uz 2 neriješena susreta. Mislim da je Real momčad koja je naviknutija od Paris Saint-Germaina igrati ovakve utakmice. Ipak su oni šampionska momčad kada je riječ o Ligi prvaka, ali istovremeno Paris Saint-Germain može trenutno individualno ima i jače igrače. Vrlo teško prognozirati, ali ako bih morao odabrati pobjednika, rekao bih da je ipak tu Real bliži pobjedi na svom terenu. U srazu ovakvih super teškaša razlika je u detaljima, ali i milijunima. Momčad Parižana prema Transfermarktu vrijedi 680 milijuna funti. Realova je 100 milijuna skuplja, ali milijuni neće zabijati golove već igrači. Najbolji strjelac Reala ove godine je Ronaldo, koji je u svim natjecanjima zabio 23 gola. Od toga je 9 zabio u Ligi prvaka. S druge strane, Neymar i Cavani zabili su po 28, ali je Neymaru zato trebalo 6 utakmica manje. U Ligi prvaka ih je zabio 6. Neymar nam se pridružio da nam pomogne ostvariti velike stvari, a sada je taj trenutak. Iako će večerašnja utakmica odgovoriti na puno pitanja, prolaz će se rješavati u uzvratu. A koliko to bolno može biti, PSG-u je lani pokazala Barcelona. Popusta neće imati ni protiv prvaka Europe. Antonio Baković, N1. Lino Červar ipak ostaje izbornik, iako je hrvatska rukometna reprezentacija na nedavnom europskom prvenstvu osvojila 5. mjesto. Upravni odbor Hrvatskog rukometnog saveza prihvatio je Červarov izvještaj te odlučio produljiti suradnju sa sadašnjim izbornikom. Hrvatska će u travnju igrati 2 prijateljske utakmice protiv Švedske. U lipnju Hrvatska protiv Crne Gore igra kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, a nakon toga slijede mediteranske igre u Španjolskoj Tarragoni. Dan zaljubljenih obilježio se i u Pjongčangu. Sportaši, treneri i organizatori u duhu Valentinova odgovarali su na pitanja o ljubavi, a olimpijsko selo prigodno je ukrašeno. U Južnoj Koreji Valentinovo je jedan od 12 ljubavnih dana tijekom godine, a svaki se obilježava posebnom temom. Za 14. veljače karakteristično je da žene daruju muškarce čokoladom u znak zaljubljenosti. Tako je olimpijska maskota ove godine ispoštovala tradiciju dajući čokolade volonterima i predstavnicima medija. Još uvijek mi nitko nije zaželio sretno Valentinovo. Svi zajedno smo slušali neke ljubavne pjesme. On je iz SAD-a, a ja sam iz Velike Britanije. No, upoznali smo se u Japanu prije 3 godine. Baš Valentinovo je dan kad smo se prvi put poljubili. I evo nas sad zajedno na olimpijskim igrama. A kako nas vrijeme očekuje sutra i u nastavku tjedna, više u prognozi Ivane Carević.
Dobro večer. Uz vrlo sporo premještanje ciklone prema istoku te zadržavanje vlažnog zraka nad našim krajevima i danas je bilo slabih oborina, i to uglavnom na istoku zemlje. No uz postupno jačanje polja anticiklone, u zapadnim se krajevima unutrašnjosti povremeno raskidala naoblaka, pa je osim na Jadranu i ovdje bilo kraćih sunčanih razdoblja. Tako prema večeri i tijekom iduće noći duž obale vedro, a u središnjim kopnenim krajevima u slabu naoblaku. Oblačnije u gorju i na istoku, gdje još može zalepršati tek poneka pahulja snijega. Sutra posvuda sunčanije nego danas. Na kopnu uz povremeno umjerenu naoblaku, a ujutro i prije podne je uglavnom u gorju moguća i magla. Na Jadranu će prevladavati sunčano. Vjetar sutra slab, u Slavoniji prije podne i umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena i jaka, ujutro još na udar i olujna bura, tijekom dana u slabljenju i okretanju na sjeverac i sjeverozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći i jutra niže nego noćas. Uz vedrinu na sjeverozapadu i u gorju od -4 do -7 moguće i niže. Na istoku oko -2, -3, a manjih minusa bit će i na sjevernom Jadranu kao i u zaleđu Dalmacije. U Dalmaciji tek koji stupanj iznad nule. Najviše dnevne temperature malo više nego današnje. U kontinentalnim krajevima između 0 i 5 stupnjeva, duž obale od 6 do 11. I u petak barem djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Ujutro vrlo hladno, ponegdje uz maglu i nisku naoblaku koja se može i dulje zadržati. Prema kraju dana i u noći na subotu uz prolazno više oblaka, u sjevernim kopnenim krajevima može pasti poneka kap kiše ili rosolja. Veći dio subote, zatim djelomice sunčani suh, ali uz postupno jače na oblačenje koje će se u nedjelju proširiti na veći dio zemlje. Tako će posvuda biti kiše, a u gorju i susnježici snijega. Ovo će pogoršanje najkasnije stići na jug. U sjeverac, na kopnu te jaku, ponegdje i olujnu buru duž obale, dnevne temperature posvuda malo niže. Toliko vremenu. Ugodna vam večer. Pratili ste N1 dnevnik. U 20 sati u presingu gost Petar Štefanić je sveučilišni profesor, znanstveni poduzetnik Gordan Lauc. Za najnovije i sve propušteno uvijek smo online na našem N1 infokom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ugodna večer.